U vijestima pogledajte. Zaprešiću ne prijeti opasnost od poplava. Otvorena vrata radionice Zaprešić Centra za rehabilitaciju Zagreb. Pozdrav ljetu. Vodeni val koji trenutno prolazi kroz Hrvatsku ne predstavlja nikakvu opasnost za Zaprešić. Vodostaj Dunava i Drave raste u istočnoj Hrvatskoj, a sve je to posljedica velikih poplava u središnjoj Europi. Sava i ostale rijeke su pod kontrolom i normalnog vodostaja. Mi nemamo s tim nikakvih problema, inače naši nasipi su sanirani, kao što znadete, i naša situacija je glede Save i okolnih rječica pod kontrolom. One su ispod nivoa, one su u onome jednom normalnom tijeku za ovo vrijeme. Možda ćemo imati malo više problema sa ovim nepogodama iz zraka, sa tučom i sa ovim proljetno-ljetnim olujama, ali to je sad Božja volja, to ne ovisi o nama. Uglavnom, sigurni smo. Korisnici radionice Zaprešić Centra za rehabilitaciju Zagreb otvorili su svoja vrata građanima u susret ljetu. Ovakvo druženje organizirali su prvi put, a svojim gostima i prijateljima pokazali su što su sve radili proteklih godinu dana. Uz pomoć volontera iz Italije pridružili su im se i pacijenti za kronične bolesti dječje dobi iz Gornje Bistre. Danas predstavljamo sve ono što smo radili tijekom godine, a bili smo užasno vrijedni. Sudjelovali smo na brojnim događanjima, koncertima, priredbama, izložbama, ali smo i savladavali one osnovne vještine koje nam trebaju za svakodnevni život. Danas smo prvi puta u ovom sastavu, u ovom periodu, ali vjerujemo i želimo da to postane jedan tradicionalni način ovdje druženja i prezentacije našeg rada. Zbog sve većeg broja korisnika, radionica Zaprešić uskoro će proširiti svoj prostor. Već smo u situaciji da moramo razmišljati ubrzati cijeli postupak zbog toga što smo se jako povećali, očekujemo i nove korisnike. Trenutno radionica Zaprešić okuplja 28 korisnika. Ne bi htjeli nikoga odbiti, međutim moramo voditi računa o kvaliteti rada i života u radionici. Od 12. do 15. lipnja održava se Dan otvorenih vrata Centra za mladež Zaprešić. 14. lipnja u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta s početkom u 19 sati održava se koncert polaznika sintesajzera. 14. lipnja u galeriji Razvid s početkom u 19 sati možete pogledati izložbu radova polaznika likovne radionice za djecu i mladež Pučkog otvorenog učilišta. Izložba je otvorena do 25.6. 14. lipnja s početkom u 20 sati u parku Dvorca Lužnica održava se koncert makedonske glazbe Ezerki i Sedum Osmini. 15. lipnja u golf centru Novi Dvori održava se golf turnir Erste Bank Open. 15. lipnja u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta s početkom u 19.30 održava se Zaprešićka revija đaka i studenata glazbe.